400 metara dugom skloništu iz Drugog svjetskog rata napravili smo izložbu o 133 godine hrvatske povijesti. Prostor između poznatih ljudi i događaja građani su ispunili svojim obiteljskim pričama. Ljudi koji obično ne pišu povijest, učinili su upravo to. Rame uz rame stajali su tamo poznati i nepoznati, borci i ljubavnici, vojnici i umjetnici, altruisti i hedonisti, genijalci i oni koji to tek trebaju postati. Osobne priče, prikupljane kroz društvene mreže, dodavane su na izložbu tijekom čitavog njezina trajanja. Bila je to najposjećenija izložba 2017. godine. Izložili smo i svoju povijest. Osnovani smo 1884. kako bismo štitili sve hrvatske građane i jedini smo uspješno prebrodili sve izazove našeg društva. Podsjetili smo ljude da smo mi, što god se dogodilo, uvijek uz njih. Mi smo Croatia. Više od 1000 posjetilaca svaki dan prođe. Facebook, Instagram i Twitter postali su... Multimedijski djelujete. Izložbi Croatia je Hrvatska. Vrijeme da izložimo svoju vlastitu povijest. Croatia je Hrvatska, naziv je multimedijski Interaktivna izložba Croatia je Hrvatska. Oduševljeni smo izložbom. Croatia je Hrvatska. Izložba Croatia je Hrvatska. Croatia je Hrvatska.